Dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Ovisno o kulturi i regionalnom okruženju, seks ili se praktikuje u tihoj sobici ili pretežno u mraku, često opterećeni vjerskom dogmom o grešnosti. Ili je u drugoj krajnosti, degenerira se u pornografski sport visokih performansi u kojem je cilj postizanje orgazma. Znojenje i ispumpano tijelo često su rezultat. Orgazam ima tendenciju da bude površan i jednako strmo nagnut kao što se dizao. Ono što često ostaje je osjećaj praznine, nesavršenosti i prolaznosti, a nedugo zatim dolazi želja za više. Uobičajeni seks kao životinski nagon ima svoje opravdanje, posebno za mlade sa svojom mladalačkom snagom i snažnim seksualnim nagonom. Ovdje se radi o požudi, zabavi i razmnožavanju. Ali seks nudi mnogo više od toga, naime svijest i iskustvo jedinstva. To je duhovni potencijal ljudske seksualnosti. Nažalost, ljudi rijetko imaju takvo iskustvo u doba mladosti, a to dolazi tek mnogo kasnije, kada za to postoji leglo. Tantra kaže, Shiva je svijest, a Shakti je energija. Shiva i Shakti moraju se ujediniti, podržati jedni druge i raditi zajedno, kako bi doživjeli ispunjenje u životu. Statistički gledano, seksualni čin u našem društvu traje 11 minuta. To je prekratko da bi se seksualnost pravilno odvijala i pokrenuli daljnji procesi. Od seksualnog odnosa od približno 45 do 60 minuta dolazi do pojave koja se pokreće samo trajanjem čina. Suptilna energija oba tijela vibrira na sličnoj ili čak istoj frekvenciji. Savremena nauka je također utvrdila da se lanci hormona zatvaraju i međusobno korespondiraju nakon trajanja od 32 minuta. Energija našeg srca aktivira se seksualnošću, a među djelovanjem hormona i spajanjem energija to utiče na to da se može ući u izuzetnu dugu fazu ekstaze. Nakon toga čovjek je vrlo budan i vitalan, za razliku od uobičajenog prakticiranog čina koji često ostavlja veliki umor i prazninu. Tantričari su te veze prepoznali prije mnogo vijekova čistim promatranjem. Što se to češće događa, učinak je izraženiji i brži. Iz dubokog opuštanja, a ne kroz znojenje, događa se malo čudo, dva postaju jedno. Bez ikakvih daljnjih radnji, iz toga se razvija osjećaj mi, to jeste ljubav. Dva čvrsta tijela spajaju se na suptilnom nivou i postaju jedinstvo, vraćaju se izvoru gdje je sve bilo jedno. Na ovaj prirodan način možemo pronaći najdublje ispunjenje i ljubav. Ljudi koji imaju seksualno zadovoljavajuće živote su sretni, uravnoteženi i izuzetno mirni. Dovoljno je da budu ovakvi, da osjećaju partnera i da se povežu sa njim. To je pravo blažanstvo. Nema potrebe za stvarima koje su vani. Niko od njih ne mora nigdje ići, niti postići bilo šta. Stigli su. Tantrički seks odvija se na vrlo različitom nivou od seksa sa životinskim nagonom. Ukratko, seksualna energija se pretvara u ljubavnu. Ne radi se o ciljanoj aktivnosti, već o dopuštanju da se to dogodi. Ljubav nikad nije aktivnost, to je meditacija.
Tantrički seks također znači odvajanje od seksualnog uzbuđenja, potpuno opuštanje i zadržavanje energije u tijelu, umjesto da ih stalno ispuštate prema vani. Tijelo se malo pomalo puni seksualnom energijom, poput baterije, a prostor svijesti se sve više širi. Na ovom nivou obično nema više nagona za orgazmom, jednostavno više nije važno. Osjećaj jedinstva gotovo je mistično iskustvo koje praktički svi ljudi mogu doživjeti. I ovaj osjećaj može trajati dugo nakon čina ljubavi, često čak i danima. Osjećaj je kao da se cijelo tijelo proširilo, širi se gotovo beskrajna smirenost, koju ponekad prate intenzivni osjećaj zadovoljstva, koji pokreću spontane valove sreće. Probaj, na primjer, provedite ljubavni odmor sa voljenom osobom i ujedinite se nekoliko puta dnevno, barem sat vremena, bez cilja ili velike aktivnosti, i dopustite da se fuzija dogodi. Dalje možete podržati ovaj proces zajedničkim disanjem i to će se dogoditi automatski, u nekom trenutku i bez daljnjih radnji. U početku ne treba više. Samo to će podići vaš odnos na viši nivo i stvoriti snažnu vezu. Ali tek tada, kada ste i sami doživjeli ovo iskustvo, tek tada znate. I upravo iz tog razloga, Diana Richardson, jedna od najpoznatijih ikona tantre našeg doba i autorica mnogih izvrsnih knjiga iz beletristike, daje parovima zadatak da se na pauzi za ručak ujedine cijeli sat. Ona to naziva priključivanjem. Ne radi se o seksualnim ili ugodnim aktivnostima, već samo o sjedinjenju po sebi. Rezultat je da naklonost i veza između njih postaju sve intenzivniji. Dvoje postaje jedno. Tantra djeluje meditativno, energetski, u svakom aspektu, kako bi pokrenula, promovirala ili ubrzala određene procese. Vremenom su se razvile mnoge tehnike koje imaju potporni učinak, posebno buđenje, usmjeravanje i distribucija seksualne energije po cijelome tijelu. Za razliku od Kama Sutre, koja sjedinjenje prakticira u različitim, a ponekad i akrobatskim položajima, tantričko sjedinjenje uglavnom se odnosi na opušteni položaj, tako da se seksualni čin može slaviti što je dulje moguće. Takozvani jab-jum položaj nudi nekoliko prednosti u odnosu na druge položaje. S jedne strane, oba partnera mogu dugo držati ovu poziciju, bez umora ili tjesnosti. Osim toga, moguće je dobar i opsežan tjelesni kontakt. Oboje se mogu gledati duboko u oči, ljubiti i milovati. Čak i za one koji se nisu eksplicitno bavili energetskim radom ili idealno prakticirali jogu, ova je pozicija vrlo ugodna i izvodljiva. Muškarac se može potpuno opustiti, a žena ritmičkim pokretima zdjelice određuje dozu seksualne energije. Tajna međutim leži u opuštanju i predanosti. Ako se želite ozbiljnije pozabaviti time i otići dalje, možete vježbati takozvanu tantra jogu. Ove vježbe su posebno razvijene kako bi tijelo učinilo fleksibilnijim i budnijim za dugu i intenzivnu fuziju. Kao i sve ostalo, i ovdje je praksa plodno tno, odnosno vježbaj, vježbaj, vježbaj. Fleksibilna i gibka tijela imaju svoje prednosti u odnosu na ukočenost ili višak kilograma. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!